Financijski cilj je kao putovanje. Zamislimo odredište i stvaramo plan kako do njega doći. To može biti putovanje do vlastitog automobila, možda do dalekog egzotičnog otoka, ulaganje u edukaciju ili jednostavno nova torbica. Kratkoročni, srednjoročni i dugoročni ciljevi su važni jer održavaju naše trenutne i buduće potrebe. Bitno ih je prilagoditi svojim životnim okolnostima i učiniti ih mjerljivima, realnima i vremenski određenima. Uz financijske ciljeve mudro je imati krizni fond. To je novac kojeg redovito odvajamo za neočekivane situacije ili troškove. Jedan od mogućih načina je da otvoriš trajni nalog za štednju i svakog mjeseca na račun odvajaš sredstva za svoj krizni fond ili financijski cilj.